Naime, informaciju o Torpedu smo zaprimili prošle godine od gospodina Štifanića, koji je voditelj mornara Marine Fontana. Isti je dojavio nama navedenu informaciju. Izvršili smo provjeru istinitosti dojave od strane ronilaca interventne jedinice policije, napravili potvrdu informacije od strane stručnjaka pirotehničara ronilaca specijalne jedinice policije Rijeka i danas smo išli sa uspješnom provjerom. U akciji su sudjelovali pomorska policija, interventna jedinica policije, specijalna jedinica iz Rijeke i protivpožarni odjel policijske uprave Istarske. Pa Torpedo je znači vjerojatno proizveden u našem riječkom tvornici Torpeda. Zanimljivo je tome, mislim zanimljivo je, kao danas što ste vidjeli, nismo imali prisutnost, bili su građani oko nas. Stvar je u tome da na navedenom torpedu se ne nalazi glava torpeda u kojem se nalazi eksplozivno punjenje, tako da smo danas mogli sigurno sa neke blizine promatrati navedenu akciju. Sigurna je, evo, zanimljiva je u tome što će biti dostavljena u muzeje u Rijeci i gdje će biti restaurirana i izložena u muzejskom prostoru. Pa naime, znači, u centralnom dijelu torpeda se nalazi jedan spremnik gdje se nalazi zrak, odnosno kisik i petrolej. U tom spremniku se nalazi i dalje zrak i koji je dao uzgon navedenom torpedu, a s obzirom da se na donjem dijelu nalazilo motor, torpedo je nađen u moru u uspravnom stanju. Vjerovatno su ljudi primjećivali prije toga, ali nisu pridavali tome pažnju, niti su mislili da se radi o eksplozivnom sredstvu.